Lijep pozdrav dragi gledatelji, sa nama je svjetski prvak u preči koji je osvojio zlato. Da li si očekivao ovu pobjedu? Što je sve bilo potrebno da dođeš do ovog zlata? Pa da, evo, od kada sam se vratio nisam baš stao s ovim medijskim obvezama i tim, malo mi je to čudno, još nisam baš navikao na toliko toga. Pa da, to zlato je bilo stvarno, ja bih rekao, neko jedna vrsta iznenađenja, ajmo reći, jer nismo stvarno planirali prije samog svjetskog prvenstva, ok, idemo, pucamo na medalju, nego bio sam sretan što sam uopće išao tamo zapravo i vjerojatno sam zbog toga mogao je tako opušteno i smireno odraditi svoje vježbe i u kvalifikacijama i u finalu, ali i u samim kvalifikacijama sam, kad sam završio treći, već nisam mogao vjerovati jer je i to samo bilo ogroman rezultat i onda još to finale, gdje sam još bolju vježbu odradio, još je malo sve onako novo i čudno, moram se malo onako da mi se sve slegne i priviknut na to. Jesi uopće svjestan koji si uspjeh povijesni napravio za hrvatsku gimnastiku, a naravno i za sebe i za svoju karijeru? Pa nisam bio svjestan par dana, malo sam bio svjesniji kad sam vidio sve ljude i prijatelje i obitelji, svi koji su mi došli na ovaj doček ovdje u mom klubu. Znao si da će u Kanadi naravno nastupiti i Nizozemac Epka. Da li si se možda pribojavao ili si ipak idem ja na pobjedu pa šta bude? Pa nisam se bojao jer više sam bio onako sretan, imao sam čast da mogu protiv njega se boriti, ne, i probati ga pobijediti. Znao sam da jednostavno on je ono najbolji i znao sam da bi ja bio bolji trenutno, morao napraviti neku malu greškicu. To se i dogodilo, a onda opet nakon te greške nije lako odraditi ono svoju savršenu vježbu, jer bez savršene vježbe ne može se uzeti na svjetskom prvenstvu medalja. Imaš li ti nekakvog uzora u gimnastici? I moj stvarno najveći uzor je Kohei Uchimura, koji je Japanac, koji je od 2008. Znači on ima 7 svjetskih zlata u višeboju, 2 olimpijska za redom, to, i ono ima i po spravama čak zlata, što se stvarno jako rijetko događa da ljudi koji rade višeboj i na pojedinačnim spravama su najbolji. Nagrada koju si osvojio, pošto je gimnastika vrlo zahtjevan sport, da li misliš da bi za gimnastičare nagrade trebale biti malo veće, financijski? Pa mislim da pogotovo na svjetskom prvenstvu čak i da. Jer da uspoređuje možda s nagradama u nekim drugim pojedinačnim sportovima, ne znam, na primjer skijanje ili tenis ili bilo šta, mislim da svjetski prvaci dobivaju puno više te financijske nagrade. Iskreno nisam još ništa ni dobio, mislim da treba proći ovaj, imao sam doping kontrolu, pa možda trebaju doći rezultati i to sve da bi tek onda to stiglo, tako da ću tek vidjeti zapravo koliko ću dobiti. Evo sad kad sjedim ovdje, kad gledam ovu divnu dvoranu u Sokol, uvjeti nisu baš najbolji, trebalo bi se malo poraditi na tome u Hrvatskoj. Pa da, dvorana, dobro ste rekli, je prekrasna, stvarno je lijepa za vidjeti i ovi luster i sve to lijepo izgleda, ali ne znam, evo tu sjedimo na primjer između dva stupa u gimnastičkoj dvorani pored sprave, tu su ruče, ne znam, neko ko malo uči novi element, zanese ga u stranu, padne na ovaj stup keramički koji, mislim, ono, stvarno ne znam da li je to baš normalno u svijetu, nisam nigdje to vidio. Onda, na primjer, jama ova koju vidite ispod one preče, nije baš prava jama jer je 2 metra od preče zid, a ja letim puno više od 2 metra dalje od preče kada padnem. I mislim da Zagreb, ko glavni grad i metropola, kako ju vole zvati, da ima pravu gimnastičku dvoranu. Znači, rasturaš u gimnastici, a na fakultetu? Pa mislim da ide dobro, ne. Što je to u Dubravi? Imamo, evo, Sandru Perković, Filipa Hrgovića, tebe. Iz Dubrave potiču ono, svjetski prvaci. Da, pa je, to sam isto odgovorio sad već puno puta. Mislim da je moje gledanje toga da i od kad sam ja bio mali u Dubravi, kako sam ja to doživio, stvarno svi obožavaju sport. I dobro, ovako za kraj, što sad planiraš dalje? Svjetsku si osvojio medalju, šta sad još, olimpijske možda? Da, pa sad mi je, mislim, od uvijek mi je cilj plasirati se na olimpijske igre, to mi je stvarno ono želja i najveći cilj od kad sam mali bio. Tako da evo, to je sljedeće, nadam se za Tokio da ću uspjeti otići tamo. Naravno onda, kako se uvijek kaže, sve je moguće, ali moj cilj samo otići tamo i to će zadovoljiti moje kriterije za sada. Hvala ti puno. Ništa, hvala vama.